16. ožujka 2020. godine Hrvatske ceste objavile su postupak javne nabave za izgradnju vukovarske obilaznice netom pred parlamentarne izbore, upozorio potpredsjednik Domovinskog pokreta grada Vukovara Domagoj Bilić. No do izbora nije odabran jedan ponuditelj, ali je zato rok za dostavu ponuda dva puta produžen. Prošli su izbori, HDZ je slavio i u svojim rukama imali su sve potrebno kako bi javnu nabavu uspješno i dovršili, no trebali su aduta u rukavu za lokalne izbore koji su održani godinu kasnije. No ni do tada se ništa nije pomaknulo s mrtve točke oko vukovarske obilaznice, osim što je još 11 puta produžen rok za dostavu ponuda. Ipak, kada su prošli lokalni izbori, kada se prašina slegla, kada je predstava završila, 6.12.2021. godine Hrvatske ceste napokon donose odluku. Odluku, ali i o poništenju postupka javne nabave. Dozvolite da citiram ono što u samoj odluci o poništenju i stoji. Naime, naručitelj poništava predmetni postupak javne nabave jer ne može osigurati financijska sredstva za ovaj postupak javne nabave, razlog potreba preraspodjela sredstava za druge projekte. 630 dana trajao je postupak javne nabave, odnosno prikupljanje ponuda. 630 dana se besramno manipuliralo i lagalo građane Vukovara. 630 dana je bilo potrebno da se ustanovi kako od novca u stvari neće biti ništa, kazao je potpredsjednik Domovinskog pokreta grada Vukovara. Danas, 2022. jedini smo grad bez obilaznice na državnoj cesti D2. Varaždin, Ludbreg, Koprivnica, Đurđevac, Virovitica, Slatina, Našice, Osijek, Ilok su gradovi na državnoj cesti D2 koji imaju obilaznicu. Vukovar je jedini koji je ostao bez nje. I ostali gradovi u našoj blizini poput Valpova, Donjeg Miholjca, Vinkovaca, pa odnedavno Belog Manastira te naselja Petrijevci također imaju obilaznicu. Smatramo kako su građani ovih gradova i mjesta zaslužili imati obilaznice, ali ovo je pokazatelj koliko je Vukovar dobra roba za trgovanje, naročito u vrijeme izbora, i onda kada političkoj eliti to odgovara, dodaje Bilić. Kazao je kako želi preduhitriti politički spin HDZ-a iz kojeg će očekuje tvrditi da su Hrvatske ceste i u ovoj godini u plan nabave stavile vukovarsku obilaznicu. Ali isto tako stavljene su bile i 2017., 2019., 2020., 2021. godine, ali od obilaznice nije bilo ništa. Zaključak se sam nameće, trebaju li Vukovarci čekati nove izbore kako bi vukovarska obilaznica postala aktualna, pa makar i na papiru. Taj problem nije od jučer i zato krivimo sve vlade do sad, kao i sadašnju Andreja Plenkovića, s obzirom da po tom pitanju nisu poduzeli ništa. Izgradnja vukovarske obilaznice svodi se na političko pitanje, a Vukovarci ponovno ispaštaju, zaključuju u Domovinskom pokretu.